U posljednje 24 sata zabilježeno je 4009 novih slučajeva zaraze novim koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj ukupno 21.725. Među njima je 2171 pacijent na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 252 pacijenta. Preminula je 51 osoba. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području Zagrebačke županije trenutno je aktivno 3410 slučajeva. U odnosu na podatke od jučer oboljelo je 288 osoba. Do 31. prosinca 2020. godine na snazi su nove epidemiološke mjere za područje Zagrebačke županije. Pridržavanje svih do sad donesenih mjera i upute je od ključne važnosti jer odgovornim ponašanjem možemo smanjiti širenje zaraze koronavirusa. Svatko od nas mora biti svjestan odgovornosti za vlastito zdravlje, zdravlje obitelji i sugrađana. Početkom iduće godine kreće izrada projektne dokumentacije za projekt elektrifikacije pruge Krapina-Zabok-Slovenska granica. Naime, Vlada Republike Hrvatske prihvatila je amandman na prijedlog državnog proračuna za 2021. godinu saborskog zastupnika Žarka Tušeka, kojim će se iznaći sredstva, raspisati natječaj i potpisati ugovor za prvu fazu realizacije projekta, odnosno izradu projektne dokumentacije. Elektrifikacija pruge Zabok-Krapina granica sa Slovenijom je jedna od ključnih političkih odluka sa sjednice vlade održane prošle godine u Krapini. Iznimno sam ponosan što je danas usvojen moj amandman na proračun Republike Hrvatske za 2021. kojim se osiguravaju sredstva za izradu projektne dokumentacije za ovu dionicu. Tim činom počinje projekt elektrifikacije pruge od Zaboka prema Svetom križu u Začretju, Krapini, Đurmancu i Sloveniji. Rekao je saborski zastupnik i predsjednik županijske organizacije HDZ-a Krapinsko-Zagorske županije. Svojim amandmanom Tušek je omogućio početak realizacije projekta u 2021. godini bez potrebe čekanja dovršetka studije Lepoglavske spojnice, nakon čega slijedi ishođenje građevinske dozvole. Advent je pred nama, a ususret prvoj nedjelji do Šašća, učenička zadruga Breza iz osnovne škole Nikole Hribara iz Velike Gorice napravila je video u kojem učenici pokazuju kako napraviti adventski vijenac. Inače, prvi adventski vijenac još davne 1838. godine postavio u Hamburgskom domu za napuštenu djecu evangelistički pastor i odgojitelj Johann Hindrich Wichern. On je na drveni kotač promjera 2 metra postavio 4 velike svijeće za svaku nedjelju do Šašća. Kasnije su štićenici doma počeli drveni kolut ukrašavati zim zelenim grančicama i tako je započela tradicija izrade adventskog vijenca koji sve do današnjih dana za vrijeme adventa krasi mnoge domove. Video koji su objavili zadrugari pod mentorstvom svojih voditelja objavio se na županijskoj web stranici, YouTube kanalu i Facebooku. Teme se razlikuju od izrade nakita, pečenja keramike i keksića do raznih rukotvorina, a mali kreativci možda i u vama probude želju da se okušate u izradi. Inače, na području Zagrebačke županije u gotovo 40 učeničkih zadruga djeluje oko 3000 zadrugara, a na ovakav način želi se promovirati njihov rad, trud i kreativnost.